udruga pomaže osobama koje dolaze na liječenje u Zagreb. Postojimo 3 godine, koncept je, koncept se obilježavamo održavanjem koncepta 3. godišnjicu osnutka. Do sad je kroz udrugu prošlo više od 1200 osoba. Ta brojka dovoljno govori koliko smo učinkoviti, koliko je potrebno, koliko je potrebna jedna ovakva udruga. To je samo dio ljudi koji dolaze na liječenje u Zagreb, nama se svi ne jave, znači možete samo zamisliti koliko je, recimo, jedan podatak, danas u prostorijama udruge boravi 23 osobe. Ulaz na koncert je besplatan, pozivamo sve ljude da nam se pridruže, da dođu na Široki Brijeg, da nam iskažu potporu svojim dolaskom i da uživaju u prekrasnim duhovnim skladbama koje će izvoditi poznati izvođači na čelu sa Zoricom Kondrom. Nastupaju nam još grupa Tibija, Stjepan Lah, Bogoslov i Farmarin Karačić i Razvojimir Pavičić, Petra Mandić i naravno naš širokobriježanin, veliki prijatelj udruge koji je do sada nebrojeno puta nam pomogao i uvijek se odazvao, Ivan Mikulić. Još jedan put pozivam sve ljude, sve prijatelje da dođu na koncert, da uživaju u glazbi, da ispunimo prostor ispred Širokobriješke crkve i tako pošaljemo poruku i u Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku i naravno više. Ovaj koncert smo naravno rado podržali. On je jedna prilika gdje će doći dosta ljudi, gdje će dosta ljudi moći iskazati svoju pomoć na različite načine. Osim ovoga bih htjela spomenuti kako smo tijekom prošle godine unutar HTR-Neta, znači djelatnici su se sami organizirali pa su prikupljali pomoć i evo imam podatak također i ove godine da smo se na isti način organizirali pa smo evo samo prvih 6 mjeseci ove godine prikupili smo 7800 maraka za potrebe rada udruge, evo što mislim da je jedan lijep način kako svi zajedno možemo pomoći i poboljšati život onim ljudima kojima to treba. Pa eto, pozvala bih i ostale koji možda imaju sličnu priliku ili da iskoriste ovaj način pa da to urade u svojim tvrtkama. Eto, toliko od mene, hvala lijepo. Nedavno je humanitarna udruga Frane Hrkač proslavila, odnosno obilježila 3 godine svoga rada. Ja s ponosom ovdje mogu istaknuti kako javno poduzeće za privrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne d.d. Mostar sve 3 godine kroz razne projekte podupire rad ove udruge. Ova udruga je jedina udruga koja se bavi ovakvom vrstom humanitarnog rada, odnosno koja skrbi o pacijentima, odnosno bolesnicima koji iz cijele Bosne i Hercegovine dolaze na liječenje u Zagreb. Također mogu istaknuti kako sam osobno posjetila prostorije udruge, odnosno prostorije gdje borave korisnici ove pomoći, da je tako nazovem, i uistinu mogu reći da na tom mjestu sam se uvjerila, odnosno moram istaknuti kako rad od čelnih ljudi ove udruge kao i brojnih volontera koji su uključeni u funkcioniranje ove udruge mogu biti primjer našoj društvenoj zajednici i svima nama poticaj za takvo ponašanje. Kao evo, moja prethodnica, mogu također pozvati i ostala javna poduzeća, ostale gospodarske subjekte te političke predstavnike da u višoj mjeri podrže rad ove udruge kako bi pomoć onima kojima je uistinu potrebna bila i dostavljeni, da se tako izrazim. Također, kao i gospođa Lamija ispred mene, mogu istaknuti kako djelatnici javnog poduzeća Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne d.d. Mostar već 2. ili 3. godinu imaju potpisane trajne naloge, te i tako se pomaže rad ove udruge. Također, na većini naših naplatnih mjesta možete, im postoje kutije udruge Fra Mladen Hrkač gdje svak može dati svoj dobrovoljni prilog. Počet sam tim pozivom i uistinu pridružio se svim govornicima od prije, da nam je svima jedna čast i zadovoljstvo biti dijelom jedne
humanitarne aktivnosti. Drago mi je ovo što je navela gospođa iz Elektroprivrede da su se počele, dakle, praktički institucionalizirati rad ove udruge, pa kroz trajne naloge da će i mnogobrojne firme, tvrtke naše ovdje koje su najjače, ono što se kaže, potpomagati trajno ovu udrugu, jer ono što ja mogu posvjedočiti, to su uistinu ljudi koji su pravi humanitarci, oni vjerojatno kao i većina onih koji osjete poziv za nekakvo svoje zvanje, nekakvo svoje zanimanje, kao što sam ja kao mladi klinac osjetio poziv za pjevanjem, za bavljenjem glazbom, tako i oni, a to smo lako mogli vidjeti iz uvodnog govora predsjednika koji tako jednom lakoćom govori o radu svoje udruge, koji gdje se tu osjeti naprosto da on živi rad te udruge. A ja znam da i izvršna predsjednica kao i drugi članovi koje je okupio predsjednik oko sebe, da su to ljudi koje mi svi znamo iz našeg su kraja, hvala Bogu, i znamo da su to ljudi čestiti i pošteni i da kanaliziraju ta sredstva na najbolji mogući način. To mogu posvjedočiti kao i sam, koji sam jedan od usta moje falteme, jedan od humanitaraca koji je odradio preko 100 humanitarnih koncerata, pa i jedan od začetnika prvih koncerata još u vrijeme rata ovdje na našim područjima, dolazeći s prve crte, tako smo to organizirali, nekakve pomoći, tako da sad se ne vraćam puno unatrag. I htio bih reći da u ovom jednom okrutnom svijetu materijalizma i svega onoga što nosi samo profit i novac, ovo je jedna divna ljudska priča. Ovo su ljudi koji u stvari popravljaju svu našu savjest. Dakle, i savjest onih koji možda nisu zgriješili, možda nisu, ali uzeli su puno, pa nek malo dadno i onima koji su u nevolji, koji su u potrebi. A sigurno će na najbolji način ova udruga to uspjeti uputiti prema onima koji to i trebaju, koji su u nevolji. Ja i njih vidim u stvari kao neke, ne znam, usuđujem se ja sad ovo reći, ali kao neke Šimune naše vremena. Jer živimo u takvom jednom vremenu okrutnog srca, ali hvala Bogu ima još ljudi. Dakle, oni su ti koji priskaču u pomoć, oni će podići križ bez obzira na posljedice, dakle ne razmišljaju o tome hoće li neko prozivati zato što je neko obukao košulju ovakvu, onakvu, je li, ne znam, neko popio turu pića pa platio ispod džepa, tako mislim. Tako da, velim, to i svi smo mi koji pomažemo na neki način Šimunova djeca. I stoga, evo, i ja još jednom apeliram na ukupnu našu javnost da podupremo rad ove udruge na najbolji mogući način. Na platovu ispred Širokobriješke crkve će biti postavljeni punktovi zajedno sa našim volonterima na kojima će se nalaziti kutije za donacije. Svi ljudi će moći ubaciti svoje dragovoljne priloge u te kutije i na taj način pomoći rad udruge, ali prije svega sam dolazak svih tih ljudi je nama velika i dovoljna podrška, tako da evo, kutije su stavljene samo kao sredstvo da mogu ti ljudi donirati, ali svakako sam dolazak svih tih ljudi je najveća podrška nama. Ja sam Ivan Mikulić i pozivam sve svoje sugrađane da svojom nazočnošću uveličaju svečanost koncerta Pomozimo zajedno naše drage udruge Fra Mladena Krkača.